bilo je planirano da sad ide jedan moj poklon, jedna slika spremljena tamo. A pošto sam jutro s odeve sati od Zalužana krenuo, mi sad ne znamo gdje je ta slika već odeo. Nije čupanje situacije, ja pitan gdje slika, kaže ima flaša pića, ma nije to neko. Stvarno je spremljena, ali kako sam mi odjutro skrenuli od mjesne zajednice do mjesne zajednice, slika je negdje usput ostala i naćemo je, vjerujte. Morat ćemo praviti opet neki događaj, Dragane, da dođe slika da ovaj uredite prostorije pa da jednu po jednu godinu slažemo ovdje na zidu. Naša slika!